Od mušmula do japanske jabuke, od divinog čaja do meda sa orasima, od cvijeća za rasad do prepelićih jaja. Na prijedorskim tržnicama građani mogu pronaći veliki broj raznovrsnih proizvoda. Međutim, nisu zadovoljni cijenama. Također, Prijedorčani kažu da više vole da kupuju domaće proizvode. Ja sam na tržnici svaki dan, ima uvijek što treba i sve je u redu kako treba. Kakve sve cijene? Pa prosječno koji svuda. Slušam ja iz Banja Luke kakve cijene i sve to prosjeku. Da li više volite domaće? Domaće sigurno. Sve domaće volimo. Ima svega dovoljno, samo penzije slabe. Volim domaće, sve što znam da je domaće, to volim da kupam. Ali imam ja svoga dosta domaćeg proizvodima. Pa ako ti imaš novac, možeš kupiti što god hoćeš. Novac je u pitanju. Vrlo zadovoljno. Ima ih domaći proizvode, recimo evo orasti, lješnjaci. Feferoni ljuti. Cijene nisu baš pristupačne. Skupo je. Ima tu, dobar je kvalitet. Cijene, tako. Moglo bi biti jeftinije. Primanja su mala, ali šta da radimo? Moraju i poljoprivrednici živjeti. Starina Stojan Bašić iz sela Donji Garjevci svaki dan dolazi na prijedorsku tržnicu gdje prodaje svoje domaće proizvode. Ovdje imam, prodajem krompir, pasulj, brašno, kukuruzno, pšenično, salatu, paprike, bijelu misirač i tako ima svačega ponešto. Potražnja je tek tako, nije velika potražnja, ali da se, nešto se proda uvijek. Ponuda voća i povrća na prijedorskim tržnicama je velika i praktično svi sezonski proizvodi, bilo domaći ili iz uvoza, su na tezgama. Osim voća i povrća, građani mogu kupiti med i proizvode od meda, ljekovite trave i cvijeće. Uzgajam cvijeće i povrće, zadovoljna sam sa prodajom, uglavnom ponuda ima izvanredna. Kakva konkurencija? Pa solidna onako, ništa kao prošlih godina. Ja prodajem čajeve, džemove, pekmeze, sokove, jabukovo sirće, kreme i tako te proizvode, sve biljne proizvode prodajem. I to je sve vaša proizvodnja? To je naša proizvodnja, to sami sabiramo ja i muž, sušimo, prodajemo, pakujemo i to je naše sve. I kakva potražnja? Pa tako, kako kad. Mogu vam reći kad ima malo više dijaspore i praznika da je bolje. Na prijedorskim tržnicama ne nedostaje ni domaćih makarona, sušenog voća, gljiva i mliječnih proizvoda. Prodajem mlijeko, sir, vrhnje, kajmak, smjesu, domaća jaja i tako. Imam stalne mušterije, pa kako kad je potražnja, nekad nema dovoljno robe, nekad robe ostane i tako. Pijaca je pijaca. Zadovoljna sam prodajom i sa svojim mušterijama, nekad odem i u Novi Grad, jer od njih sam dobila i mini siranu. Tako da se i dole pojavljujem, imam 9 krava. Hranimo krave sa domaćom hranom. Bogam sreću, teško. Slabo. Bi da dadem sad to, aj, buzašto. Problem su nam veliki tržni centri, je li tako? Prave nam probleme rad naše prodaje. Pravo lično naše seljačke proizvode. Podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da je prosječna mjesečna potrošnja četveročlanog domaćinstva na zelenim pijacama u Srpskoj svega 3,2 marke. U Udruženju povrtara Republike Srpske kažu da pijaca gubi svoju ulogu i da se proizvođači sve više okreću distributivnim centrima koji snabdijevaju velike tržne centre.